Potrebno je stajati blizu osobe. Treba provjeriti na koje uho osoba bolje čuje. Govoriti jasno i razgovjetno. Ne vikati. Najbolji način provjere je li vas osoba razumjela je da tražite da ponovi ono što ste rekli. S desne strane nam je vidikovac. Oko nas je sad trenutno zapravo šuma i iza nas i ispred nas. I je lijepo kupalo sve. Lijepo je vrijeme danas pravo. Jel ima djece to? Vježbaju ovako na livadi i šeću. Očitati s usana može se oko 30% informacija u idealnim uvjetima. Nepoznate riječi i pojmovi ne mogu se očitati. Potrebno je govoriti razgovjetno, ne vikati. Nije pouzdan način komunikacije, pa je stoga važno zamoliti osobu da ponovi ono što ste rekli. Pisati velika, debela tiskana slova na bijelom papiru. Pisati debelim, crnim flomasterom. Pisati jednostavne rečenice. Koristiti pokazni prst za pisanje. Prst pomičete kao da pišete olovkom. Pišete slovo na slovo. I pišete velika tiskana slova.